Mario, kako ti u Španjolskoj? Dobro je, uhvatio sam ritam, prilagodio sam se, igram kontinuitetu već desetak utakmica i zadovoljan sam. Smatraš li da je dobar potez bio odlazak na posudbu u Elche? Pa naravno, mlad igrač sa 20 godina, najbitnije mu igrati. Evo, ja sam sad uspio ući u taj kontinuitet igara i drago mi je. Zna li se plan, vraćaš li se u Chelsea na ljeto ili? Pa na kraju sezone se vraćam na pripreme sa Chelsea i onda ćemo odrediti gdje ćemo i šta kako dalje za iduću sezonu. Ima li neki nagovještaj da bi mogao ostati kod Mourinha? Pa teško u ovom trenutku, ali vidit ćemo, sve moguće. Mario, pratiš Hrvatsku ligu? Jesam, naravno. Kako ti se vidi Hajduk? Pa Hajduk uvijek isto ima tih problema financijski, mladi odlaze, prodaju se, ali nadam se da će i ta situacija se poboljšati i da će ti mladi igrači moći ostati na okupu malo duže vremena da se uigra ta momčad. Žao mu je što je Tudor otišao iz Hajduka. Pa gledajte, ja sam s Tudorom napravio dobar posao i on mi je dao priliku i ja sam uspio iskoristiti.